Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Na Općinskom sudu u Slavonskom Brodu jutros je nastavljeno suđenje Stojanu Matavolju zbog prometne nesreće u kojoj je u listopadu 2013. tragično preminula glumica Dolores Lambaša. Prije sat vremena donesena je i konačna presuda. Ispred Općinskog suda je Ivana Imrešković. Sudsko vijeće Općinskog suda u Slavonskom Brodu donijelo je danas konačnu presudu. Stojan Matavulj proglašen je krivim za izazivanje prometne nesreće. Sudsko vijeće izreklo mu je kaznu od 9 mjeseci zatvora, no ona se neće izvršiti ako optuženik u roku od 2 godine ne počini novo kazneno djelo. No u samom tijeku postupka, odnosno danas, donesena je zapravo izmijenjena optužnica. Do sada u postupku Stojan Matavulj bio je okrivljen da je prometnu nesreću skrivio zbog alkohola i umora. Međutim, današnjom promjenom optužnice glavni krivci za ovu nesreću su neprilagođena brzina kretanju, a to se prvenstveno odnosi na maglu na cesti, a drugi razlog je nedržanje dovoljnog razmaka vozila. Ovom presudom zapravo Stojan Matavulj, odnosno njegov odvjetnički tim, izrazio je da ne može biti zadovoljan jer riječ je o prometnoj nesreći i dijelu u kojem je izgubljen ljudski život. Majka Dolores Lambaša, Alma Petrović, nije zadovoljna ovom presudom. Kaže, nastavit će dokazivati krivnju Stojana Matavulja, koja zapravo okrivljuje za cijeli niz drugih radnji koje su dovele do ove teške prometne nesreće u kojoj život izgubila njezina kći. U dvorani glazbene škole u Slavonskom Brodu danas u 17.30 održat će se javna tribina na kojoj će predstavnici Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost i zamjenik ministra zaštite okoliša građanima predstaviti projekte energetske učinkovitosti u zgradama i obiteljskim kućama, kao i druge programe u okviru kojih se može ostvariti sufinanciranje iz Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Naime, energetskom obnovom zgrada i obiteljskih kuća može se ostvariti ušteda od 30 do 60% na režijama. A na tribini večeras možete doznati i kako se prijaviti i ostvariti pravo na poticaje. Pokladno jahanje u Ruščici jučer je okupilo više od 70 jahača iz svih krajeva Hrvatske. U organizaciji Konjogojske udruge Lipicanac ova se manifestacija održava već 9. godinu za redom, a prilika je za oživljavanje starih običaja. Na području općine danas je 30 konjogojaca koji imaju oko 65 grla. U sklopu programa pokladnog jahanja prikazani su i stari zanati. Bogatstvo tradicije i običaja moglo se vidjeti i na balkonima te prozorima kuća koje su ukrašene ručnim radovima baka. Veliku ulogu odigrali su i domaćini koji su sudionike pokladnog jahanja dočekali sa širokom ponudom slavonskih specijaliteta. Želja je svih u Ruščici da se ova manifestacija nastavi održavati i sljedećih godina. A dok ima mladih čuvara tradicije i starih običaja, ona će se zasigurno i ostvariti. Pokladno jahanje u stvari je jedan tradicijski običaj koji je prije 10 godina maltene i zamro. Nije zamrlo samo pokladno jahanje, nego je zamrlo i same poklade. Upravo oživljavanjem, odnosno kupovinom od određenih osoba, konja, osnivanjem i udruga, došlo se evo i do pokretanja pokladnog jahanja, dakle i do samih poklada. Dajemo im podršku u svakom pogledu i želja nam je svima, cijeloj općini, da ovo zaživi, da traje i da ostane. Odbojkaši Broda krenuli su u drugi dio natjecanja u prvoj A Hrvatskoj odbojkaškoj ligi. Oni su sada natječu u skupini 3, koja je u biti liga za ostanak, u kojoj su uz njih još Borovo Vukovar, Kroacija iz Zagreba i Varaždin. Protiv tih ekipa su se prenijeli bodovi u ligu za ostanak koji su ostvareni u prvom dijelu natjecanja. Tako su Brođani u prvom kolu novog natjecanja u za njih vrlo važnoj utakmici na domaćem terenu s 3:0 nadigrali Varaždin, te su na taj način podigli svoje izglede u očuvanju prvoligaškog statusa. Prvi set su domaći dobili s 26-24, te druga dva s 25-21. Ova pobjeda nad Varaždinom je druga u sezoni, ali jako važna za podizanje samopouzdanja. Naša pati je prošla sezone, ovo je jedna od najslabijih pobjeda koju smo napravili. Ekipa je odradila vrhunski i jakše se opet pokazao kao pravo pojačanje. Libero Mario Baltić se danas stvarno istaknuo, odigrao je opet fantastičnu obranu. Vidjelo se da nam je falio on u Puli. Odigrali smo znači kompletnu utakmicu od odigravanja, od prijema, od servisa. Jedno je servis baš bio kritičan, tu smo promašili jedno 15 komada, ali na kraju smo sve to kompenzirali dobrom obranom, željom za dobiti poen više i
kapitalizirali s 3 boda. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano vrijeme. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni i istočni. Najviša dnevna temperatura zraka između 5 i 10 Celzijevih stupnjeva. Pratili ste vijesti, hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.